Bog svima, danas ćemo vježbati više zaklona. Počinjemo po trbuške. Već dok liježete, razmišljajte o dugačkoj kralježnici. Stidna kost, pupak malo dalje i glava još malo dalje nego što bi došla da na to ne mislim. Osjetimo kontakt s podlogom. Paše li nam disanje? Usporedimo noge. Kukove. Ramena. Možda čak i strane vrata. Ok, počinjemo sa niskim slovom V. Glava je dolje, trup je dolje, pa i noge su dolje. Palčevima uspod. Udah dok širim noge. Probam malo više, palčevi više ne diraju pod. Ako ne paše, vratim se uspod. Ok, pa. Dižem naizmjenice noge. Sa izdahom je lakše. Tjelica ostaje dolje, donja leđa se ne uključuju. Ili vrlo malo. Ok, i vrlo lagani twist. Protiv čvrstih trbušnjaka, beba škorpion. Prebacujem nogu preko noge i ne trudim se stići do poda. Trudim se učvrstiti trup. Ok, malo zavaljam, smirim i vidim što mogu napraviti od pokreta trupa. Naglasim udah prvo. Na zračnom jastuku se dižem. Udah. Noge dužim, zdjelicu spuštam. Stopala svejedno. Kako vam bolje odgovara. Ok, sada uz malu pomoć ruku aktivirat ću leđa samo malo. I dalje većinu sam na zračnom jastuku. Ugodan osjećaj usporediv sa protezanjem. Ok, i kad sam spomenuo protezanje, ruke naprijed. Mala sfinga, velika bi bila da su laktovi ovdje, da je veći kut u donjim leđima. I protegnem se. Po dijagonali idu jedna ruka
i kontra noga u zrak. Zdjelica ostaje dolje. Druga strana. Izbjegavam gnječiti donja leđa. Ok, malo zavaljam. Odmorim trup, nastavim raditi s nogama. Ovog puta savijem nogu u koljenu, zategnem stopalo i gurkam sa izdahom nogu gore. Odnosno, nogom gurkam zamišljeni niski plafon. Ne dam da se donja leđa previše uključe. Polako dolje zategnem stopalo i gurkam drugu nogu. Ok. Malo zavaljam zdjelicu. Udahnem dublje. Pa kombinacija. Savijem prvu u koljenu, zategnem stopalo i počnem utiskivati sa pola snage u pod. Polagan udah, polagan izdah, bit će dovoljno. Pa fiksiram zdjelicu i dignem nogu sa pola snage. Udah i izdah sam gore. Polako dolje. I promjena. Dakle, sa pola snage, koljenom u pod, zdjelica ostaje gdje je. Popustim i udah, izdah, noga gore. Guram sa pola snage. Ok, polako popustim i mačka, mačja grbica, malo ću zazibati naprijed nazad. Koliko će taj pokret biti kod vas, isprobajte. Ovo je samo sugestija smjera, ne i precizna uputa za izvođenje. Ok, vraćamo se, idemo još. Savijem prvu, utiskujem. Pa dignem i sa pola snage držim u zraku. Popustim. Druga strana. Dakle, prvo utisnem sa pola snage. Zdjelica ostaje dolje i onda dignem sa pola snage, držim udah, izdah. Ili malo duže. Ok, noge dolje. Zavaljam. I kombinacija sa trupom. Zmija. Ruke iza. Ne dižem se ni pošto više od rebara. Iako bih mogao, ovo je svjestan izbor. I polako probam kako je ako pridignem jednu nogu, spustim ju, pridignem drugu. Ako je sve u redu, lagano ih mijenjam. Sinhronizirajte s disanjem također.
Ok, i selimo se napred. Probamo još jednu rundu dijagonala. Zračni jastuk. U bilo kojem trenutku, položaj djeteta ili nešto slično kao pauza, slobodno odaberite. Ja ću sad do položaja djeteta. Dakle, polako. Primjećujem koliko su leđa življa. I puštam se sve dublje u položaj koji mi isključivo godi. Ako ne, nađem prvi najbliži pa testiram što je kad se u njemu počnem topiti. Dobro. I polako. Mačka. Krava. 8 puta. Izdah prema mački. Udah prema kravi. Vjerovatno vam više paše mačja grbica od sedla, odnosno položaja krave. Sjednimo u turski sjed. Zategnimo pritom stopala. Zavrtimo trup. Vrtite li polako kao ja, pola kruga stignete komotno udahnut, drugu polovicu izdahnut. Namjerno vam neću reći koju, isprobajte. Ovo možete raditi i u stolici, i na kauču. Samo da u jednom trenu, koji bi bio otprilike tu negdje, imate okomitu zdjelicu, da nije taj kauč slučajno premekan. Govorim zbog onih kojima možda koljena i skočni zglobovi protestiraju. Nije da se dobre stvari događaju samo ovdje ili u lotosu. Možete masu toga napraviti i u stolici. Mijenjamo smjer, ako već nismo, odnosno niste. Samo koliko vam paše. Sad baš mislim koliko principa u ovoj vježbi imamo. Idem ih probat pobrojat dok vrtim. Dakle, prvo, nije tajna, spomenuli smo disanje. Povezujem dah sa pokretom. Drugo je da uvažavam signale iz cijelog tijela. Ne žrtvujem niti jedan dio. Na primjer, da me smeta nešto u skočnom zglobu, na primjer, tražio bih nešto drugo. Zatim, radim samo dovoljan krug.
Ne tražim najveći mogući, nego tražim prvi gdje primjećujem promjenu. I tu već opet mijenjam smjer. Spomenuo sam primjećivanje promjene, u stvari sve što nudimo, pažnji, svi ovi pokreti, svi doživljaji od tih pokreta koje pratimo, sve su to mala sidra za pažnju. Tako da, vježbajući pokret i svjesno disanje, u stvari u pozadini zajednički nazivnik je vježbamo pažnju. Ok. Sjednimo. I promotrimo odjeke svega što smo do sad radili. Naslonite se iza. Promijenite redoslijed nogu. I polako pustite se naprijed. Svakako se naslanjajte na ruke. Primijetite promjenu. Pođite u stranu. I zastanite čim osjetite prvu promjenu. Budite s njom, pratite što se događa. Vratite se u sredinu. Pogurajte se rukama do uspravnog sjedećeg položaja. Osjetite promjene. Zamijenite redoslijed nogu. I ponovo spustite se naprijed. Možda nisam spomenuo na prvu stranu, ali noga koja je bliža zdjelici, na tu stranu hodam rukama i vodim trup. Idemo u stranu. Samo do prve promjene. Kad stanete, primijetit ćete da ta promjena nije na jednom mjestu, nego da možete osjetiti na raznim mjestima. Ali u tren nam se učinilo kao da je jedna. Sad postajemo svjesni finijih detalja. Vratimo se u sredinu, poguramo i naslonimo se iza. Sa udahom blago stisnem donja leđa i ponudim gornjoj prednjoj strani prsnog koša nešto prostora.
sa izdahom pogled prema dolje. Udah. Izdah, polako. Prema dolje. Još jednom, udah. Izdah. Prema dolje. Sada noge naprijed. Rebra na bedra. Samo koliko paše. Glava kratko dolje. Ako odgovara. I onda svakako gore. Par centimetara. Ne damo da visi skroz. Što se sve mijenja pri udahu? Hodam rukama. Pomažem trupu da se uspravi. Noge naprijed, koljena možda malo gore, ako to znači da će zdjelica biti uspravna. I blagi twist. Ova ruka samo se prislanja i malo pomaže leđima u održavanju položaja. Nikakvo produbljivanje. Ne gurajte nogu. Polako sredina. Pa naprijed preko koljena koja su niža. Možete ih dići ako treba. Osjetite gdje je prva razlika u odnosu na malo prije kad su rebra bila uz bedra. Podršku koju smo imali odavde, sada imamo kroz ruke. Izbjegnemo grbu. Ok, i poguramo u sredinu, krenemo u drugu stranu. Odmah čvrsti trbušnjaci pružaju otpor. Ovdje je samo mala pomoć leđima, nema produbljivanja. I polako puštamo u sredinu. Leptir. Uz naslon, svakako naslon. Ok, poguramo. Uspravimo se. Rukama zaklapamo noge. I ruke idu izvana. Haklamo se ispod stopala. I klizimo stopalima koliko osjetimo da tijelo traži.
poguramo. I vraćamo se po trbuške. Lagano zazibamo kukovima, promotrimo vrat i ramena. Ok, raširimo noge. I počnemo crtati znak beskonačnosti uspod. Jednom nogom. Druga noga. Ok, pa velika sfinga, pod uvjetom da paše, zdjelica dole, noge dugačke. Pupah radi, na udah, dižem se od podloge. Ok, i probajmo dijagonalu. Spuštam trup i hvatam kontra rukom tigra za rep. Malo zategnem. Tko može više, probajte ne ili samo kratko. Ne želimo ovo utisnuti u donja leđa. I polako dolje. Malo zazibamo, stisnemo trbušnjake. Probamo na drugu stranu. Dakle, nogom potegnem trup kroz više manje fiksnu ruku. Ruka samo kvači. I polako dolje. Položaj djeteta sa raširenim koljenima. Pa na sve četiri, jedno koljeno naprijed.
opet preporučam da se suzdržite, mijenjamo nogu. Ako možete ići puno dalje. Donja leđa, ovo ne bi trebala ništa posebno osjećati. Kad to kažem, za nekog će možda ovako izgledati ili još niže. Za nekog možda još malo više. Tražite jednu dobru ravnotežu što se sve krati u tijelu i što se sve duži u tijelu. I opet, ako vidite sklonost da srljate u krajnji takozvani položaj, sjetite se da ovo radite zbog pažnje. Ok, i polako. Iz psa, mali koraci naprijed i rebra na bedra. Slobodno eksperimentirajte sa nagibima. Nešto jako dobro mi se događa u vratu ako malo odem napred, više na papučice. Oslonim se na ruke. Ali ne mora vrijediti za svakoga, ne mora vrijediti ni za mene čak svaki dan. Ok, i spustimo se na leđa. Malo sam na neravnom, pa si tražim bolji položaj. Noge u zraku. Koljena kako god vam pašu. Pa samo jedna noga u zraku. Druga kao za polumost. Ramena, prsa, mirno. Noga sa strane, lakat u pod, druga noga radi malu kontru, ne zbog položaja, zbog novosti koju donosi u tijelo. Samo na ugodu, bez intenziteta u kojem nešto izdržavamo. Odbrojavamo koliko još da prestane. I sredina. Druga noga. Polako na van. Lakat dolje. Kontra noga. Sa strane. Zdjelica više manje mirna.
I polako u sredinu. Obje noge u jednu stranu. Dam ramenima da se poslože sama. Pogled ostaje gore. Ili žmiri mali. Ne radim ništa posebno sa glavom dok noge idu sa strane. Polako u sredinu. Zagrlim koljena. Spustim noge i dam da odu u drugu stranu. Trup neka se namjesti kako mu je najbolje. Glava miruje. I polako u sredinu. Prokružimo koljena iznad sakruma. I dignemo se u polu most. Eventualno, ako bi vam nešto drugo sad pasalo umjesto polumosta, slobodno dajte. Ok. I polako dolje. Nađite najugodniji položaj u kojem ćete nastaviti mirovati i promatrati odjeke svega što smo danas predlagali tijelu. Ako i kad primijetite da je pažnja odlutala, polako promotrite za čim je odlutala i onda ju vratite u tijelo. Ostanite koliko god imate vremena. Za danas ja vas pozdravljam.